Pozdrav svima da došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz proporcija. Zadatak kaže tek oboreno stablo ima masu 2,25 tone i sadrži 64% vode. Posle nedelju dana stablo sadrži 46% vode za koliko se smanjila masa stabla. Dakle, mi ovako imamo neko stablo i sad kod tog stabla imamo da ono sadrži 64% vode. A Ostalo, jest 36% je neka suva materija da, da napišemo ovako kao neka suva materija ukupno imamo 2,25 tone da je masa ovog stabla odnosno to je 2250 kg. E sad u sljedećem slučaju poslije nedjelju dana, mi imamo situaciju da se masa stabla smanjuje na taj način što se smanji količina vode. Dakle, sad imamo situaciju poslije nedjelju dana da će 46% procenata stabla biti voda, a ostatak da će biti suva masa, odnosno 54% će biti suva masa. Potrebno je da vidimo za koliko se smanjila masa stabla. E sad, ovdje imamo situaciju da možemo da radimo proporcije koristeći se sa time koliki procenat vode imamo u oba slučaja, a možemo i koliki procenat suve matere imamo. S obzirom da je voda nešto što je nepostojano, smanjuje se, menja se masa, Izbjegnite da radite sa njom, nego se fokusirajte samo na ovu suvu masu, suvu materiju koja ostaje, da kažem, ista, znači njena masa će ostati ista u ova oba slučaja. Dakle, mi možemo iz ovog prvog slučaja da odmah formiramo jednu proporciju. Kažemo da 100% mase tog stabla će biti 2250 kg, a potrebno je da vidimo koliko imamo suve mase, dakle 36%, će biti x. Ovo je direktna proporcija, kako znamo da je direktna? Pa direktna je jer povećanjem jedne promenljive povećava se i druga promenljiva. I kako ovo rešavamo? Ovo ukratko možemo i ovako unakrsno da iznužimo. Dakle, kad nam se javi direktna proporcija, možemo unakrsno da imat ćemo da je 100 puta x jednako 36 puta 2250. Odnosnik će biti jednako 36 puta 2250 kroz 100. I onda umjesto da množimo digitronom, krenemo da skraćemo ovo. Možemo skratimo po jednu nulu, možemo 10 i 225 da skratimo sa 5, 10 kad skratim sa 5 ostane 2, 225 kad skratim sa 5 ostane 45 i mogu da ja skratim 36 i 2 sa 2, ovdje će ostati 1, 36 kad skratim sa 2 to je 18, dakle x će biti jednako 18 puta 45. x će biti jednako, ovo 18 mogu da ja kao 2 puta 9, a 45 mogu da ja napišem kao 9 puta 5. I onda će x biti jednako, 2 puta 5 je 10 i 9 puta 981, dakle dobit ćemo da je x jednako 810 kg, odnosno suva masa će nam biti jednaka 810 kg. Sad imamo drugi slučaj da će se to drvo sušiti i nakon sušenja tog drveta ćemo sada imati 54% suve mase. I onda postavljamo proporciju, ako je 54% suve mase, 810 kg, kolika će biti ukupna masa tog stabla. Da kažemo da je 100% masa x. I opet imamo direktnu proporciju jer povećanjem jedne vrednosti se povećava i druga, smanjenjem jedne vrednosti smanjuje se i druga. I ovo možemo unakrasno da izmnožimo. Dakle, bit će 54 puta x da je jednako 100 puta 810, odnosno x će biti jednako 100 puta 810 kroz 54. Sad tu možemo da skratimo 810 i 54 sa 9, 54 kad skratimo sa 9 ostane 6, 810 sa 9 kad skratimo ostaće 90, možemo skratimo 96 i dalje sa trojkom, 6 podeljeno sa 3 je 2. 90 podeljeno sa 3 je 30 i možemo opet da skratimo i da kažemo dvojku i ovo 30 sa 2, ovde bude 1, ovde 15. Mogu sam odmah da skratim sa 6, nisam vidio, ali nema veze. I ostaje nam gore 100 puta 15, to će biti 1500, a dole nam je ostalo ovo kroz 1, to neću i da pišem. Dakle, dobijemo da je masa, nova masa ovog našeg stabla zapravo 1500 kg. Dakle, da pre nego što je bilo sušeno, bilo je 2250, a kad smo ga osušili postalo je 1500. Potrebno je da vidimo za koliko se smanjila masa stabla, dakle masa stabla se smanjila, to možemo da dobijemo tako što od 2250, odnosno od početne mase tog stabla, oduzmemo ovu novu masu stabla i to će biti dalje jednako, ajmo ovo da oduzmemo, 5 minus 0,5, 12 minus 5 je 7, ovdje je ostala jedinica 1 minus 1, je 0. Dakle, 750 kg je masa za koju se smanjilo stablo nakon sušenja u roku od nedelju dana. To je to što se ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.